A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isusa Nazarečanine? Došao si da nas uništiš. Znam tko si, svetac Boži." Isus mu zaprijeti: "Umukni i iziđi iz njega." Na to nečisti duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i iziđe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu što li ovo, nova li snažna nauka, pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Mađarski, riječ uništili se naši dusi. Kažu Englezi da je đavo u detaljima, onda je onaj ko voli Božu riječ, onda može otkriti u tim detaljima mnogo zanimljivih stvari, a onda možeš malo preko toga ući u neke detalje svog života u kojem možeš otkriti stvari koje prije nisi vidio. Meni je danas upao u oči jedan đavolski detalj, kada ovaj, svi ste čuli da postoji egzorcizam, da postoji, evo, to možda je neko i vidio, nekada bio na nekom seminaru, kada crkva ima stroge kriterije za određivanje da li je neko opsjednut ili je psihički bolestan, ili oboje, jel? Ali postoje neki kriteriji gdje, evo, egzorcista mora odlučiti da se ne radi egzorcizam, pa da se još pogorša psihičko stanje tog čovjeka, jer je samo zapravo je neka šizofrenija ili nešto, ali nekad, kaže, ima tih pet kriterija, jel, kada ovaj svećenik napravi to da provjeri, jel to stvarno opsjednuće, jel stvarno tu nešto nadnaravno, jel ovaj, jel, i stvarno vidiš nekad, jel, kako đavo prepozna koja je hostija posvećena, koja nije, jel. Ovaj donese neposvećenu, sakrivenu, ovaj šuti. Donese sakriveno posvećenu, onda počne vrištati. Uvijek prisustvo Kristovo uznemiruje i tjera đavla na vrištanje. Ja. Ovaj, evo, znamo da postoji egzorcizam kao i dan danas, jel? To je nekim ovako preko filmova, nekih u Hollywoodu, pa je to ili napumpano ili krivo prikazano i tako dalje, ali postoji. Ja. Ne znam, ja sam još uvijek katolik, ne znam za vas. Ja vjerujem da postoji đavo, da postoji zloduh. Evo, ne znam da li ima crvenu stražnicu, da li ima trozub, da li ima rogove. To su ovako slike neke koje pokušavamo mi prikazati ga na neki fizički način, jeli? Ali znam sigurno 100%, evo, da u mom životu ima taj glas koji me tjera u tamu, koji me tjera da sudim druge, koji želi da budem ovisan o puno toga, da ne sazrijevam, da budem lijen, da budem sebičan, da se srdim, da ubijem nekoga. Zašto neko ubije nekoga? Koji je to glas koji mu to govori? Jel? Mogu je slušati onaj drugi glas. Kaže, ajde, oprosti, nemoj biti lud, nisi bolji od njih i tako dalje. Evo, onda ima danas jedan detalj u kojem mogli bi sad napisati knjige o djelovanju zloduha, ali ja ću se danas držati jednog detalja, mislim da je jako važan za nas koji smo u crkvi, jer ovo je jedan, ovaj demon o kojem smo slušali je đavo sinagoge, đavo crkve, možemo reći, jer tamo je s njima. Ima puno, to su najgori đavo, kaže Krist da ima neki gori đavo. Ako riječ đavo znači, ili Sotona znači neprijatelj, koji su najgori neprijatelji? Kako možemo znati koji je gori đavo? Najgori ti je neprijatelj onaj koji je skriven, jel? Bolje neprijatelj koji znaš da ti je neprijatelj, najgori je onaj koji ne vidiš. Jel? Da najgori je crkveni đavo, koji je u crkvi, koji je među nama, koji najgori je pobožni đavo. Danas ćemo malo pokušati o njemu govoriti, jer ima jedan detalj jako zanimljiv u ovome. Kad vi čitate evanđelja ili poslije djela apostolska, kada demon nešto govori, uvijek je zbunjoza. Kako to u napastima đavo citira Bibliju? Govori lijepe riječi Kristu, tako si ti sin Boži, pa mu citira, pa ovo, trebalo bi biti ovo. Kad čitamo sada u danas u evanđelju, kaže Kristu da je on svetac Boži. Ti si svetac Boži. Kada pobožno govori, ja? Kada čitamo djela apostolska 16. glava, kad je došao Pavao i još neki s njim u Filip, onda tamo je išla za njima jedna vračara, kaže, imala je duha vračarskog, kaže na hrvatski, u grčkom je duha pitonskog, jer je Piton, ova velika zmija, bio zaštitnik proročišta u Delfima. Onda kaže, imala je duha zmijskog, jel? I onda je ona je vikala zadnjim danima, ovo su ljudi Boži, slušajte ih.
Oni vam navješću spasenje. Demon je to vikao, zamisli to. Evo tu, tu. Jako zanimljivo. Ja, ne znam da li znate da ima jedan zloduh, vračarski. Ja. On je jako, evo, to je sad druga tema, samo u zagrade. Kaže da je nakon toga, kad je Pavlu dojadilo, kaže da je rekao umukni u ime Isusa, izađi iz nje u ime Isusa Krista. Ali onda izašao ovaj demon i onda se dogodilo da ovaj gospodar te žene koja je bila vračara je više nije mogao zarađivati na njoj. Jer je prije zarađivao, jer je čitala ljudima, ne znam, iz dlana, pogađala budućnost, znala skrivene stvari. Onda su se naljutili na Pavla, onda su poslije imali velike probleme. Jel? Ovaj, evo, bit ovoga što želim reći je, sakrivena je u danas u evanđelju u jednoj čudnoj stvari, đavo u detaljima, jedan čudan detalj, kaže kako se mijenja prvo lice jednine i prvo lice množine. Đavo kaže, znam tko si ja, prvo lice jednine, onda kaže svetac Boži, to ne znači samo moralno čist, nego to je izraz biblijski koji znači Mesija, znam tko si, si Mesija, sluga Boži. I onda kaže, došao si da nas prvo lice množine uništiš. Evo tu je jedan detalj koji je jako važan, jer evo taj pobožni đavo koji je danas prisutan u ovoj crkvi, na ovoj misiji, u mnogima, zato je jako važno da slušaš, jer možeš biti oslobođen od ovog zloduha, koji u isto vrijeme ti kaže, možeš ti ići na misu, možeš te, jer to je lijepo što Krist govori, to je sveto, to je dobro opraštati i ljubiti druge, ali u isto vrijeme kaže, evo, množina, došao si da nas uništiš. Ima jedan mi. Kada surađuješ s nekim, ima jedan mi. Adam i Eva sa Bogom su mi. Kada počnu slušati zmiju, onda su sa đavlom na mi. Jer tako mi imamo jedan mi, ovaj čovjek, kako je to fizički izgledalo kad je se događalo ovo u sinagogi, jedan čovjek je to govorio. Đavo kroz jednog čovjeka. Onda u isto vrijeme oni govore, đavo kaže mi, ja i on, nas je došao da uništiš. Evo, to je neki da sam pričao s jednim čovjekom koji je, ne znam, me pratite, ovo je jako bitno da razumiješ, jer mene čak kad skužim koliko je zloduh u nama, taj svijet laži u nama, koliko je lukav, koliko nam iditi u crkvu i godina, može biti svećenik, može biti šta, ali iznutra on ti kaže da Krist je došao nas uništiti. Koga nas? Našu ljubavnu vezu između mene i đavla. To vam je kao koliko puta neke, ima bolesne neke veze među muškarca i žene, pa je on pretuče, ili ono, pa ona mora pobjeći, ali opet zbog te bolesne posljedne veze ona se vraća, onda ona obećaje, pa opet, onda je opet pretuče, pa ona opet, i tako stalno, i stalno, neka bolesna veza, jel, tako mi imamo jednu, to se najbolje vidi, najbolja slika je u drogi. Ne znam, znate nekog ovisnika, kad znaš nekog ovisnika, to je nevjerovatno, to je, oni postaju mi, ja i droga, mi. Ajmo sad reći da je ta droga je đavo. Ja. I on želi izaći i ne želi izaći. I želi vidjeti da mu to uništava život, ali ima jednu bolesnu vezu s njom. I nije stvar samo fizička ovisnost, i kažu treba proći tu krizu i oslobodiš se, ali stvar je u toj jednoj dubokoj navezanosti na tu laž. Na tu, ja, tu se najbolje vidi. Onda on, možemo reći ja i droga, mi. Onda u isto vrijeme mi uništava, u isto vrijeme mi da, recimo kad ja, kako mi je neki dan čovjek govorio, kojim sam pokušao sam govoriti o Kristu, on se želi krstiti i tako dalje, onda sam počeo govoriti malo o praštanju, jer ga je žena ostavila, on ne može oprostiti, čak se želi osvetiti i tako dalje. Ovaj, onda sam počeo govoriti o praštanju, rekao, nikako, to ne. To, na neki način, to bi me uništilo, to bi uništilo moj ja, to bi, evo, sve to lijepo, crkva, ja bi se volio i krstiti, ja bi volio, ali neću to, neću taj Kristov nauk koji ja doživljavam da će mene uništiti, to je jedna droga, evo droga, možemo reći da narkomani su oni koji, sve im je preslabo, obične droge koje mi upotrebljavamo, pa su morali uzeti jednu jaku drogu, ali ovo drugo su droge, recimo moje neopraštanje je jedna droga, moja taština, ja, znači, kao što narkoman je dobro kad se fiksne, ne znam kako se to zove, kad se pukne, kad se, onda je dobro i super je, da viš kako je dobro, dobar. I fin, i uviđavan, i lijepo, i sve dobro, jel? Kad nestane droga, ajme majko, ubit će nekoga. Ne? Tako i mi, jedna droga je ta ština, ljudske pohvale. Ajme kad me pohvale pa sam dobar, aj nek se maknu te, nek se makne ta droga, nek me malo neko ponizi. A vidiš da si u nerealnom svijetu, da si na nekoj drogi ili imaš, ne znam, može, uspjeh je droga, rad može biti droga, rad koji je dobar, super, treba raditi, bez
prigovora. Ako ne radi, nek ne jede, kaže Sveti Pavle. Ja, može biti droga. Znači, ako ja radim i s time, a ne molim, ne tražim Boga, ne živim smisao života, to je jedna droga. To je jedno otuđenje. Ovaj čovjek o kojem sam pričao malo prije, je povuklo ga je negdje u jednu stranu zemlju, tamo da ne govorim previše podataka, iako je on iz drugog kraja svijeta, povuklo ga je. Novac, rad, ne znam koliko tisuća eura plaća mjesečno. Zašto se raspala obitelj, zašto djeca ne pričaju s njim, zašto? Ima jednu drogu. Koja je tvoja droga, koja je tvoja navezanost na nešto što se bojiš da će ti Krist uništiti? Lijepo je to, ja idem u crkvu, ja se pomolim, ja se sve. Ali iz mene ovo reži nešto, ne da mi da se otvorim Kristu, jer kaže, to će nas uništiti. Zamisli ovo, postani svjestan toga da ti imaš jedan mi sa zloduhom. Imaš zajedništvo sa zloduhom. Što je problem, zašto loše govori ovaj zloduh? On govori, ti si Mesija, to je lijepo. Ali zanimljivo da Krist je stalno spriječavao da se govori da je on Mesija. Samo je svojim učenicima nasamo to govorio. I tek kaže da je on Mesija kad je bio ponižen, kad je bio zgažen pred velikim svećenikom, kad su ga istukli cijelu noć tamo, tek tada onako ispljuvan i ponižen, tada govori da je on Mesija. Ima razlog zašto je Krist čekao. Krist govori dobro, ali đavo govori dobro, ali u krivo vrijeme. Koliko ima ljudi koji pobožno govore, pobožno o Bogu govore, ali u krivo vrijeme. Treba biti možda s nekim čovjekom blizu mu, a ti mu neke fraze govoriš o Bogu. To je pobožni đavo koji stvara jednu averziju prema Bogu. Ja znam puno tako ljudi koji pobožno govore, ali u krivo vrijeme. Ima razlog zašto je Krist, ne znam da li možete ovo razumjeti, neko ko je površan s Božjom riječi, sad malo dublje ulazimo ovdje. Ja. Ne da mi se biti sad na površini govoriti pričice. Božja riječ ulazi u dubinu, u detaljima je đavo. Možeš ga prepoznati u svom životu u mnogim detaljima. Jedan teži primjer ću dati. Kako pobožni đavo može, zašto je pobožni đavo najgore? Uzmimo primjer pedofilije. Da mi se jedan čovjek ili neko zlostavlja neko dijete. To dijete ima duboke rane. Poslije može doći u crkvu, može se ispovediti, može ući u srž, isplakat to i ući u proces i ljutnje na tog čovjeka da ono ne osjeća kriv i tako dalje. Sad nije to tema koju se želi baviti. A sad zamisli ovo. Zamisli jednog svećenika koji pobožno govori da je Bog ljubav, da vjerujemo u Boga i da je Krist nas ljubi. I taj svećenik, jednom djetetu kojem je to govorio, zamisli kad on zlostavlja dijete. Šta je gore, ono prvo ili ovo drugo? Ovo je puno gori đavo. Jer to dijete, gdje će sad ići? Gdje će ono ići sada? Jer onaj koji mu je govorio o Božoj ljubavi ga je zlostavljao. To je najgori đavo. Najgori je kada mama i tata govore djetetu o Bogu, kad mu govore da ide u crkvu, a njihov život je đavolski. Nema nikakvo zajedništvo među sobom. To je puno gore nego da su roditelji bili ateisti. To je najgori đavo. Zamisli kako ova riječ. Krist kaže, umukni, iziđi iz njega. Nema razgovora s tim đavom. Odmah ga je prepozna, nema. Sigurno znamo da egzorcizam, na to mora pristati ovaj čovjek. Jer kaže Krist, kada izađe đavo kada izje čovjeka ili kada ga napusti, kaže tada, kaže vrati se sa 7 gorih i ako nađe kuću praznu, uđe sa tih 7 gorih. To je ako ovaj čovjek koji je oslobođen od zloduha, evo to napokon je možda oživiti mir, ali ako se on ne odrekne svojom voljom, to mi govori jedan egzorcista, ili kada su imali neke teške egzorcizme, onda su shvatili su da postoji ovo što govorim, jedna posesivna, bolesna veza opsjednutog i đavla. Iako se on želi osloboditi, kao droga, se želi osloboditi, ali u isto vrijeme ga voli. I dok se ne dogodi unutra jedno odricanje, ne želim te više, egzorcizam ne može uspjeti. Ne može Krist osloboditi nekog ko to ne želi. Kako će? Ako ja ljubim njega, kako ću pomoći jednoj ženi koja se vraća uvijek tome koji je tuče i opet je pretuče ako ona to hoće, kako ćemo je, možemo je, ne znam, ali ono, uvijek je prevario. Tako da ovo je, ne znam, za mene jako, reću vam jednu stvar, da mene nekad, reću vam, prvo ću vas malo obeshrabriti, pa ću vas pokušati ohrabriti. Mene nekad obeshrabruje osobno, kad vidim koliko je djelo đavolsko, koliko je lukavo to sve, koliko je, među nama u crkvi, pa imam neke prijatelje u crkvi, me voli, odjedanput se ohlade prema meni.
Odjedan put više ne pričaju. Onda nakon par godina saznam da me neko klevetao, da je neko rekao o meni nešto, nemam po... Evo, đavo, razjedinite. Kako je to bolno. I onda svugdje je to, svugdje je njegovo djelo, svugdje je njegova crvotočina, svugdje je nešto trulo. I toliko u crkvi toga ima, jel? I Kriska dolazi u crkvu, dolazi među svoj sveti narod, koji je izrovan sa đavolskim djelom. Ali ipak Krist dolazi. To je, ipak u crkvu, i u crkvu dolazi, jel? Toliko, evo samo da nastavim ovo, koliko se puta obeshrabrim kad vidimo neke skandale u crkvi, kad to, ono što izađe, ko zna šta je što ne izlazi, ajme meni, jel? Pored, evo, tu želim naglasiti da vjerujem u svetost crkve. I vjerujem u da tolika svetost Božja djeluje u tolikim svećenicima, redovnicima, biskupima. Sjetimo se samo, mi smo imali tu, evo, milost da imamo svetog biskupa iz našeg kraja. Jel? Svi znamo da je svetac koji smo ga poznavali, biskup Bogetić. Evo, samo malo da ne bude sve precrno. Jel? Ali može nas na trenutke obeshrabriti kako je i koliko on to lukavo sve ruje jedni protiv drugih, pa se okreneš. Pa... I to je u jednom trenutku i sveti Antun, pustinjak, kad mu je Bog pokazao kolika su lukavstva zloduha, ja se nadam da možeš probaviti ovu riječ, ako je u tebi ova hereza modernizma, znate šta je hereza modernizma, to je u crkvu ušlo, isto jedan demon, koji negira sve nadnaravno, ideš mu u crkvu, molim, ali kao da nema Boga, kao da nema đavla, kao da ima. Da tebi, ako imaš tu herezu modernizma u srcu, ne podnosiš tu riječ zloduh. Ja se nadam da me razumiješ o čemu, to je stvarnost. Ne moraš čak to ni vjerovati, da bi samo zavirio svoju nutrinu i vidjet ćeš da imaš borbu svjetla i tame, laži, istine. Opraštanja, neopraštanja, uzdizanje sebe ili stavljanje sebe u stvarnost, u poniznost. Ko sam ja? Stvorenje malo koje treba učiti, koje treba slijediti svoje roditelje, oca, mog velikog brata, Krista, moju mamu, Mariju, treba slijediti njih kao malo dijete ili mogu se uzdizati iznad svih. Evo, on me diže, da me može, evo, ne znam da li sam vam izrazio ovu, samo sam htio reći ovo, kao što sam vas malo prije obeshrabrio, kad gledamo to djelo, ili kaže Ivanova postanica da je Krist došao razoriti djelo đavolsko. Onda sveti Antun, kad je vidio sve lukavstva koja, evo, Bog mu je pokazao, ja ne vidim, ja vidim samo nekad, neki rogovi izvire, neka, i među nama u crkvi, jel? Onda je rekao, uzkliknuo je sveti Antun pustinjak, tko će se spasiti, ovako je rekao. I onda čuje njegov anđeo čuvar je rekao glas, poniznost. Poniznost. Evo, onaj ko traži poniznost, on se može spasiti. Zloduh uvijek možemo reći ovdje i Kristu i Pavlu, isto je uzdizao, jel? Ti si svetac Boži, ti si, vi ste, ovo su ljudi, uzdiže, on uvijek diže na kraju da te spusti, jel? Poniznost. Evo, to je, kaže jedna riječ Božja, tražite poniznost. Traži je. Tu je istina, tu je blago. Ko se ponizuje, bit će uzvišen. Ja? Onda, ima još jedan dio života svetog Antuna, kad je on počeo, kad je išao živit, prije nego što je išao živit u pustinju, poslije su tako nastali i neki samostanje oko njega, neke, još danas se mogu, kad idete u pustinju, u Egipat ili u Izrael, mogu se vidjeti neke izbe gdje su živjeli ti, neke spilje gdje su živjeli monasi, tamo su neki križevi. I onda je prije toga išao živjeti u grobnicu. Jel, za njih je bilo, zašto? Jer je razumio da mora pobijediti strah. Da strah je ono što mu ne da živjeti. Strah je suprotnost vjere. Jel, što manje vjere, više straha. Više vjereš da te Bog voli, više se možda pouzdaješ, manje te strah živjeti. Jel, tako da zapravo vjera je potrebna da bi ja mogao normalno živjeti. Ako ne vjerujem da me Bog ljubi, da je sve slučajno, da je sve, onda živim u strahu, onda sam zakočen. Onda kako mogu voliti druge, kako mogu funkcionirati, kako mogu... Ljubav, vatra ljubavi Božje u čovjeku, zato smo stvoreni da imamo, ponormaljuje čovjeka. Da možeš normalno funkcionirati. Te nije strah. Onda on je razumio, strah je moj najveći problem. Idem prvo uz Krista, uz Božju milost, pobijediti strah. Išao živjeti u grobnicu. I onda tamo, evo, zamisli sebe nekada si sam, negdje u nekoj horor kući, nemam pojma, negdje u nekoj staroj kući, sam si tamo u šumi, tišina, a zamisli sad u grobnici, po noći tamo spavaš, pa čuješ zvukove, pa ovo, pa ono. Ne? Onda on to opisuje, ne znam kako je to on doživio, da su ga počeli napadati, jel, demoni. Znamo neke svece koje su i tukli demoni, kao Padre Pio, jel, kao Džema Galgani. Ima dokazi za to, svjedoci, jel, da su bili pretučeni.
Kad nisu mogli više ništa s njima, bi ih pretukli. Onda on kaže, u jednom trenutku Sveti Andrej, dolazili su u obliku medvjeda, u obliku da će ga pojesti medvjeda, da će ga zmija, da će ga... Onda jedan put mu je sinilo, pa ako si tako jak, pa zašto vas je tako puno na mene jadnog? Ako si tako jak. Onda đavo se zbunio i nestao, Anton je pobjedio strah, sinilo mu je. Tako i meni, evo sad kao što sam vas malo obeshrabrio s ovim da je svugdje djelo đavolsko, tako imam nešto što me ohrabruje. Ako je đavo tako jak kao što se predstavlja, a kako sam ja još na nogama? Kako ja još molim? Kako ja još vjerujem? Kako se još nadam? Kako to da vjerujem u dobro? Kako to da shvaćam da je grijeh grijeh, da želim oprostiti, da sam još svećenik, da još nisam pobjegao, da još nisam potonuo u očaju, u alkoholu, kao mnogi, kako to? A govorim stalno ljudima, ispovjedam stalno ljude, mene bi trebao mrziti najviše. I mrzi me. I napada me. Kako to da sam još na nogama? Kako si tako slab? Kako to da meni, jadnom Antunu, i ja sam Antun kao i onaj monah, kako to da mi ne možeš ništa? Može, ako se uzoholim, udalim od Boga, zatraće me, znam to. Ali kako to da, evo, 15 godina sam svećenik, ne znam koliko sam u vjeri, meni ide sve bolje i bolje, sve sa radosnije i radosnije. Može, imam sveti Boži strah. Može me sutra prevariti, mogu sutra, ne znam, kaže sveti Franjo, kad smo govorili da je svet, on je rekao, ako Bog makne ruku od mene, pobijet ću sutra s nekom ženom ili ću u javnu kuću ili tako, to je rekao sveti Franjo. Ja? Bio je svjestan svoje stvarnosti. Bio je svjestan da se, evo, tako da, sjećam se jednog mladića koji mi je pričao, ima jedno ropstvo s pornografijom i to je jedno džavo, i to je jedan džavo, jedno ropstvo. I onda, i želi se osloboditi toga i ne želi. Evo, to je evanđelje ovo govori. Jel? Ti si svetac Boži, došao si da nas uništiš. I želi se osloboditi, ali zanimljivo je kad se oslobodio, kad je ispovjedao se, borio se, neki to ne razumiju. Kaže, zašto vi uvijek ispovjedate? Pa ne prestanite griješiti, ne razumiju da čovjek ima bolesnu vezu sa grijehom, da i želi i ne želi. Ne razumiju to. Nije stvarno crno-bijela, i želim i ne želim. Onda ovaj momak, kad se oslobodio, pričao mi je to, kaže, koja divota, ne bi se nikad vratio na ono, jel? Ali prije je volio ono. A uništavalo mu je život, a ponižavalo ga, uništavalo mu je život sa odnos prema ženama, prema svijetu, nije mogu gledati ljude u oči, nije mogu raditi svoj posao. Čak je dobio otkaz, jer je bio toliko, je postao rob toga, to je jedna droga, ima raznih vrsta droge. Onda kad se oslobodio, kaže, koja divota, nikad više na ono. A kad je bio tamo, volio je to, grlio je to, evo tako i ti, tako i ja. Evo, vidi danas što grliš, koji je tvoj mi sa đavlom, koji je tvoj tajni savez s njim. Koji je tvoj tajni savez s njim? Možda, sad, evo, približim se kraju, ali mogli biti u bilo kojem smjeru, neke najčešće stvari ću reći. Recimo, kad stalno ponavljaš, ja sam žrtva, ja sam žrtva, ja sam žrtva, to je jedan đavolski govor tebi. Može biti da si nastradao, da si žrtva i tako, ali ako ustraješ ome, ja sam žrtva, ja sam žrtva, ja sam žrtva, uvijek svaki napadač, svaki agresor počeo je s tim, ja sam žrtva. Ja imam pravo, može se izaći s toga. Može se izaći sa opraštanjem, sa ulaženjem u to. Ne moraš biti žrtva ako nećeš, ali ti vjeruješ njemu, vjeruješ da te on voli. I on ti kaže, ti si žrtva, jadan ti, onda ga ti držiš pod mišku, ti đavo. On ti govori, ti si žrtva, ti ga držiš i ne želiš ga pustiti. Jer dok si žrtva, nisi odgovoran. Ne moraš učiti tjeskobu odgovornosti, odluke za svoje. Jer ja sam žrtva, ja tako, meni je teško. Koliko puta đavo tako uništava. Imaš jedan savez s njime. Ja sam žrtva. Strašno je to. Ne? Ili neko drugi, ne znam. Na razne načine, kako te drži pod mišku. Ne? Neki, ili ne želiš oprostiti, jer ćeš, ili krišćan ti uzeti neki novac, želi novac od tebe. Ona, ne smiješ to. Da. Evo, ima, evo, nađi ti gdje je tvoj savez tajni sa đavlom, da ideš u crkvu, sve lijepo, svetac Boži, to je sveto, to je sve lijepo, ali nećeš ti nas uništiti, ali našu tajnu ljubavnu vezu. Evo, daj Bože, smiluj nam se da se uništi naša ljubavna veza sa onim što je tama, što nas uništava, što nas svara, što nas laže. Smiluj nam se, Kriste, izbavi nas iz kraljestva tame i prenesi u svoje divno kraljestvo svjetla. Amen.